Kako to da ste se odlučili studirati promet, a radili ste kao medicinska sestra? Ne, ja sam vam otišla u Čazmatrans prije nego što sam počela studirati. Aha, znači, odlaskom u Čazmatrans vaše zanimanje za promet kao takav počinje. Na čemu ste diplomirali? Je bio jedan veliki izazov. Jel se sjećate teme na koje ste diplomirali? Na vodnom. Smjeru, imate nekoliko smjerova, ali tako, imate cestovnu infrastrukturu. Da, tema, kako se zove? Molim vas, gospodine Stankoviću, ja kada budem na kvizu o svojoj biografiji, ja mislim da ima puno interesantnih tema. Jel se sjećate koja je tema bila? Sjećam se, ali evo vidite, zbog toga što osjećam jedno veliko nepovjerenje. A od mene ni ne trebate osjećati povjerenje. Nije zločesto. Ja vas pitam na čemu ste diplomirali. Ako ne znate odgovoriti na to najjednostavnije pitanje, to nije pitanje iz kviza, to je pitanje iz vaše osobne biografije. Da. Ja sam odgovorila da sam završila prometni fakultet, vodni smjer, a temu mogu i ne moram reći. A vi izvolite provjeriti. Je li točno da ste prošlog tjedna u Jutarnjem listu izjavili da vas se konstantno napada zbog toga jer ste moćni i lijepi? Takav je naslov naime bio. Gledajte, molim vas. Mislim da su neke teme potpuno bespredmetne, a isto tako i to pitanje. Osoba koja piše, ja vas molim, da li je negdje uopće zabilježeno da osoba koja vas ne poznaje piše vašu biografiju? Prije svega, ja sam odbila intervju za Jutarnji list. Nakon što sam odbila, izašlo je na 4 stranice kao biografija mene, moga života, od osobe koju ste imali priliku vidjeti. Ja neću komentirati novinarstvo, ja ne želim povrijediti druge novinare, no međutim, mislim da je to ispod svake razine dostojanstva. U čemu je problem? Problem je u tome što odbijate intervjue, pa se zato stvaraju... Nije problem. Ne, nije problem. Ako vi ne želite reći totalno banalnu stvar kao što je ona na čemu ste diplomirali, zato novinari onda moraju napisati nešto. Ako dođe do netočnosti... Mogu li ja sad reći? Pa ja valjda imam neko pravo reći kada ću nešto reći i zašto ću to reći. A ne to raditi pod pritiskom. Ja ništa u svom životu ne radim pod pritiskom. Ja sam vrlo čvrsta i stabilna osoba. I sa mnom se ne može manipulirati. Dakle, kažete ovo moćno i lijepa neistinito. Je li istinito imućna, kao što kažu u HDZ-u, pa vas i prijavljuju DORH-u? Pa gledajte, evo, gledajte, ja ću vam... Kojem vrhu? DORH-u. Ma dajte, pa ja sam imala toliko prijava DORH-u da ne znam koja je ova po redu i svaka prijava do sada je završila kako. Pitanje je što je to afera? Afera ima svoj početak i kraj. Ovo su klevete. Ovo su ljudi koji ne opraštaju uspjeh. Ovo su ljudi koji ne opraštaju investicije. Ovo su ljudi koji su žalosni i tužni. Nažalost, što u našoj županiji ovog trenutka je 2 milijarde kuna investicija. Pogledajte ovaj letak. Ovaj letak. Svi naslovi... Dajte onda da vidim ako ga još pokazujete. Sumnjiva imovina. Da, pogledajte. Sve ovo što slušate, sve ovo što slušate i gledate... 3 tjedna, znači ovo cipelarenje, 3 tjedna, mogu to doslovno reći, svi nacionalni mediji, sve moguće emisije, znači 3 tjedna je tema auto županice Marine Lovrić-Merz. Ne, ja vas nisam pitao za auto, nego za imovinu. Ne, za imovinu ću vam odgovoriti. A uz to se provlači i imovina. Znači, u nekoliko desetaka tisuća komada u kampanji je HDZ sa svojim partnerima dijelio upravo ove novine. Šta su građani rekli? Šta su rekli? Mi treći puta biramo svoju županicu jer je dobro poznajemo i znamo koliko ona vrijedi. Nešto što vam kao stavljaju na teret ili krimen, a to je da imate savjetničke timove za različita područja i da kroz te savjetničke timove na neki način otupljujete oštricu kritike opozicije u svojoj Sisačko-moslavačkoj županiji, odnosno da ih na neki način kupujete time što im dajete naknade i onda su oni eto dobri i ne kritiziraju vas na stvarima u kojima bi trebali. Što vi kažete? Pa gledajte, što bi oporba drugo radila koja nema viziju, koja nema cilj i koja ništa drugo osim jednog jedinog projekta da se napada jedna osoba i blati bi rekla. To je u pravilu žalosno. Ja od svoje oporbe očekujem da je ona konstruktivna i da se mi nadmudrujemo sa pravim projektima. Ono što sve to demantira... Ja nisam županica koja je izabrana većinom ruku. Ja sam županica koja je 3 puta dobila povjerenje svojih građana i nikakvi savjetnički timovi meni ne trebaju da bi ja bila županica. Znači, nemojte podcjenjivati građane moje županije i svi oni koji to čine i niti smatrati da su oni slijepi, glupi i da oni ne vide koga su birali. Prije svega, ja nemam nikakve savjetnike. Imate savjete? Tako.
Da li je to protuzakonito? Jel vas savjetuju oni nešto? Pa naravno. A onda su vam savjetnici, dozvolite. Ne. Ajmo malo retorički. Jel vas savjetuju, kažete da, a nisu mi savjetnici? Ne. Ja to nisam rekla. To su članovi radnih... Sad ste to rekli. To su članovi radnih tijela. Zašto ste vi nervozni? Ne, zašto ste vi nervozni? Ja uopće nisam. Pitam vas, jel vas savjetuju, savjetuju me, a nisu mi savjetnici. Ne, pa kako je to moguće? Nemojte vi izvrtati ono što ja nisam rekla. Vi ste to doslovce sada rekli. Ja sam rekla. Ja sam vas pitao, savjetuju, vi ste rekli da. Da ja imam radna tijela koja se zovu savjeti ili neka druga. Po statutu svih županija mi imamo pravo osnivati svoja povremena i stalna radna tijela. A što znači, gospodine Stankoviću, da li ste vi svjesni što su radili ti ljudi zajedno sa mnom u ovo vrijeme da bi konačno nakon 20 godina doživjeli da se u našu županiju uloži 20 milijuna... Dobro ste mi pitanje. Dobro ste mi pitanje. Da se uloži 2 milijarde kuna. Znači, na tome je dobro ste pitanje postavili. Mislim da imam odgovor na njega. Dozvoljavate da odgovorim. Svakako. Vi vodite ovu emisiju. Vi kažete što su radili. Pa evo, ja sam došao u posjed jednog izvješća što su radili ti vaši savjeti. Recimo za lipanj mjesec 2011. godine Savjet za zdravstvo, socijalnu skrb i pitanje umirovljenika. Pa kaže ovako. Oni su radili sljedeće, tog lipnja mjeseca 2011. Primili su na znanje izvješće o radu i poslovanju zdravstvenih ustanova Sisačko-moslavačke županije. Zatim su oni primili na znanje izvješće o radu i poslovanju domova za starije i nemoćne osobe u Sisačko-moslavačkoj županiji. Osim toga, članovi su primili na znanje izvješće o radu Povjerenstva za suzbijanje zlouporabe droga. Osim toga, bili su na nefrološkom simpoziju koji je održan u Sisku pod vašim pokroviteljstvom. I za kraj, oni su u pratnji članova Savjeta za zdravstvo. Vi ste u stvari u njihovoj pratnji svečano otvorili novi centar za socijalnu skrb. Recimo, oni su to radili u lipnju mjesecu 2011. i za to su svaki od njih primili 5000 kuna. To je izvješće. Ništa drugo ne piše. Čije je to izvješće? To je izvješće vašeg savjeta. Ma dajte. Jeste vi to dobili službeno od mene? Nisam dobio, ali sam dobio neslužbeno. Pa, gledajte, ne možete ga dobiti zato što su izvješća savjeta samo meni. Prema tome, neko mi ga je dao. Ovo vam uopće nije točno. A znate zašto? Odmah ću vas demantirati. Dajte. Zato što članovi tih savjeta nemaju tu naknadu o kojoj vi govorite. Koju naknadu ime? O kojoj vi govorite. Cijelo vrijeme da ja kupujem svoju političku ovisno od 1000, 2000 do 5000 kuna. Dobro, ali ovo ne vrijedi niti 100 kuna. Ma nemojte mi reći. To da je neko primio na znanje ovo izvješće, da je vas pratio ovdje ili ondje. Molim vas. Pa kako je to malo je čista priča. Da li vi uopće razumijete funkcioniranje lokalne i regionalne samouprave? Da li vi razumijete pitanje što sam vas ja pitao? Ja jako dobro razumijem. Ako ste vi već dovoljno otvoreni da mi kontrirate na sljedeći način, ovo je izvješće... Ja vas molim. Možete li pokazati neko drugo? Ja vas molim. Dajte mi vjerodostojnost prvo tog izvješća. Ne, dajte vi. Nema afere, ona ima početak i kraj, klevete. Znači, tolike silne prijave, USKOK-u, DORH-u, kako su završile do sada? Ma ne, ja vas ne pitam ni za USKOK, ni za DORH. Ovo nije tema od USKOK-a i DORH-a. Ja vas samo pitam šta radite sa 100.000 kuna za cvijeće, ništa drugo. Pa ja sam odgovorio. Dobro.